Dečki ove godine su glazbenici, ugostili smo njih 11 koji će svoje mjesto naći na stranicama kalendara za 2014. godinu, a za jedno mjesto ostavili smo i publiku, tako da se svako može osjećati dijelom kalendara sa velikim srcem. Nakon razno raznih tema došao je red na glazbenike, zaista smo okupili širok raspon od klasike pa do roka, panka, baš onako za svakoga ponešto. Lokacija prvi put, najviši stage, krov Tower centra, koji je također pokrovitelj kalendara za 2014. godinu, i odabrali smo ovu lokaciju. Nadamo se da će nakon nas i drugi prepoznati kao zanimljivo. Večeras će Rečke dečke slikati 7 fotografa, a one najbolje fotografije uvrstit ćemo u kalendar, tako da će se svaki fotograf zapravo s dijelom svog opusa naći na kalendaru. Prvi kalendar Riječki dečki počeo je 1996. godine, sad je već 18. godina izlaženja kalendara, i tradicionalno sredstva, to je sav prihod od prodaje kalendara, prikuplja se dječji dom Oštro Kraljevica za djecu s posebnim potrebama, te ćemo tako ove godine isto donirati njima novčana sredstva i zatvoriti jedan ciklus od 18 godina pomoći, a nakon toga možda je vrijeme za neke druge donacije i neku drugu lijepu humanitarnu stranu. Jesi spreman za malo zasvirat ljudima? Jesam. Koliko si vježbao? Da pitamo mamu koja je tu u prvom redu, ili? A jel znaš šta ćeš samo svirat? Osvirat ću vam kao boš drugim od Tomi Emanuela. Dobro, jel ste zadovoljni sa izborom? Molit ću tehniku, ukoliko su zaboravili, Franu ne želimo puštati dima, jel ti ide u oči, jel tako, Fran? Da. I? I ne mogu disat. I ne može disat, kaže. Jeste čuli, molit ću, bez dima. Frana Živković! Thank you.
Crna noć začrnila, a za san ja ne znam, ni treza, ni pijan, vavik na nju. Čekam, kito tapa, kito gre, ne pozna korake, već su davno prošli svi, samo ne vidi. Ajmo ruke! Moj crna, moja crna. Zabileo, srce mi začine, kad kraj mene spala ni onako sam hotel. Kito tapa, kito gre, kraj po neštremu je, pa kutrini već.